Hvala zastupniku Grbinu. Sljedeći klub zastupnika je Klub zastupnika MOST-a nezavisnih lista, njihov predstavnik Maro Kristić. Hvala poštovani predsjedniče, kolegice i kolege zastupnici. Evo samo uvodno prije nego što počnem izlagati o temi koju sam htio, pitao bih samo gospodina Grbina, onda kada su glasali o sazivu sudaca Ustavnog suda, za koga su oni glasali? Za gospodina Dolovića ili gospodina Mlakara? Pa da nam radi interesa hrvatske javnosti objasne ko zastupnik tamo sjedi Kristić, zapravo u Ustavnom sudu. Hvala. Ja bih vas molio da govorite o temi za koju ste se najavili. Može, hvala. Prije nekoliko dana ja sam u jednoj od svojih replika pročitao jedan poduži popis kadroviranja od strane uprave HEP-a koju je postavila Hrvatska narodna stranka i Kukuriku koalicija. Naravno, to sam tada učinio u onom vremenu koliko mi dozvoljava replika od 2 minute i tada sam rekao da sam mogao izlagati u ime kluba da ne bih stigao. Tada smo mislili prestati s time, zaustaviti se na tome, međutim, jutrošnji slučaj skandaloznog zapošljavanja u HEP-u gdje se na račun hrvatskog i preko leđa hrvatskog branitelja zapošljava nečak jednog od direktora me ponukao da nastavim i da pročitam ovu listu. Naravno, ova lista koju ću pročitati nije konačna jer se i sada u ovom trenutku dok mi ovdje raspravljamo u Hrvatskom saboru objavljuju natječaj u HEP-u pa stalno imena pritječu pa ću vjerojatno morati i na nekoj od sljedećih sjednica opet čitati novi spisak. Naime, upravo zbog takvog kadroviranja u HEP-u imamo danas ovakav problem u energetskom sektoru i milijunske probleme koje idu na teret hrvatskih građana. Evo, pa dozvolite mi samo da vam pročitam, ako mi naravno ova pauza koju imam dozvoli da to napravim, nekoliko imena. Pero Josipović, povjerenik za etiku HEP-u, operator distribucijskog sustava, član predsjedništva HNS-a Zagrebačke županije. Tihomir Matić, glasnogovornik Elektrijuga Dubrovnik, ujedno jedini glasnogovornik nekog lokalnog HEP-ovog vogona, član HNS-a Dubrovačko-neretvanske županije. Evo upravo mi pristigla poruka da su ga prebacili u vodovod. Valentin Dujmović, direktor vodovoda u Dubrovniku, bio direktor gotovo svih gradskih komunalnih poduzeća, počeo u HEP-u stručnjak za sve, bio predsjednik mladeži HNS-a. Vedran Kunica, direktor gradskog poduzeća Sanitat, član mladeži HNS-a. Lidija Gredičak, zaposlena u sektoru javne nabave sa 62 godine, bila gradska vijećnica HNS-a, sada samo članica stranke. Mijat Nimac sa 62 godine zaposlen u Elektri Zadar u pogonu Benko, član predsjedništva županijske organizacije HNS Zadar. Vesna Sabolić, zaposlena kao predstojnica ureda direktora Elektre Zadar. 1. srpnja ove godine otišla iz HEP-a i postala saborska zastupnica HNS-a. Mario Dropulić, voditelj pogonskog ureda Ston i predsjednik opuzenskog HNS-a. Putuje iz Opuzena na posao svaki dan 100 km. Snježana Holovka, voditeljica pogonskog ureda Pijavićina na Pelješcu i predsjednica ženske inicijative HNS-a Metković. Prije toga radila u gradskom vodovodu kao referentica za naplatu. Petar Budiša, direktor Elektre Virovitica, imenovan sa 62 godine. U trenutku zaposlenja bio član SDP-a ali napustio stranku. Vesna Moškon, zaposlenica sektora za ljudske potencijale i članica županijskog predsjedništva HNS-a Koprivnica. Saša Dujmić, direktor Elektre Split i član Splitsko-dalmatinskog HNS-a. Dubravko Balaško, direktor Elektre Križ, on je postojeći kadar HEP-a koji isplivao na rukovodeće mjesto dolaskom Kukuriku koalicije, predsjednik podružnice HNS-a Križ. Mladen Hren, direktor Elektre Čakovec, HNS-ovac iz općine Šenkovec koji je u HEP-u 30 godina. Izidor Alfirević, simpatizer HDZ-a, član nadzornog odbora Croatia Airlines. Ingrid Antičević Marinović, SDP, članica nadzornog odbora Fonda za naknadu oduzete imovine. Zdenko Antešić, SDP, član skupštine Plovputa. Tomislav Barada, predsjednik podružnice HNS-a Seget, predsjednik upravnog vijeća HANDA, agencije za naftu. Damir Barić, SDP, predsjednik Virovitičkog SDP-a, predsjednik sanacijskog vijeća opće bolnice Virovitica. Tihomir Barišić, SDP, predsjednik mjesnog odbora Novi Zagreb istok i član nadzornog odbora Hrvatskih cesta. Hubert Bašić, HNS, direktor HEP obnovljivi izvori energije. Goran Beker, SDP, član glavnog odbora stranke, član nadzornog odbora Croatia Airlinesa. Marijan Bilman, HNS, predsjednica stranačkog ogranka Novska, članica nadzornog odbora Janafa. Vjeran Blažek, HNS, pravnik iz Osijeka, član nadzornog odbora Narodnih novina. Rade Bobanac, SDP, predsjednik foruma mladih gradskog odbora SDP-a Vrgovac i član glavnog odbora SDP-a, član nadzornog odbora Ploputa. Predrag Bogičević, HNS, član upravnog odbora Fonda za financiranje razgradnje nuklearne elektrane Krško. Josip Borak, HNS, predsjednik upravnog vijeća Centra za praćenje poslovanja energetskog sektora.
Stanko Borić, HNS, bivši novinar, član Nadzornog odbora Narodnih novina. Vladimir Borzan, suprug SDP-ovke Biljane Borzan, član Sanacijskog vijeća HBC Osijek. Goran Bošnjak, SDP, šef Vukovarskog SDP-a, član Upravnog vijeća Agencije za vodne puteve. Željko Bagarić, SDP, vijećnik Osječko-baranjske županije, član Nadzornog odbora Zlačne luke Osijek. Tomislav Bukša, HNS, član Nadzornog odbora tvrtke Hrvatska brodogradnja. Juraj Bukša, HNS, predsjednik Riječkog ogranka stranke, član Nadzornog odbora HEP-a. Anđelko Buneta, SDP, ravnateljica FINE. Tedik Javalon, IDS, član predsjedništva stranke, član Nadzornog odbora ACIA. Marijan Cesarik, SDP, pomoćnik ministra zdravstva, predsjednik Upravnog vijeća KBC Sestara Milosrdnica. Igor Cigula, predsjednik Nadzornog odbora HAC-a, prijatelj ministra Siniše Hajdaša Dončića iz Zagorja. Mato Crkvenac, SDP, bivši ministar financija i zamjenik predsjednika nadzornog, bivšeg ministra odbora Podravke. Radovan Cvek, HSU, član središnjeg odbora stranke, član uprave Plinacroa. Molio bih zastupnika da se strpe. Marija Čačić, supruga Radimira Čačića, članica nadzornog odbora Croatia Airlinesa. Nada Čalović, SDP, Maro Kristić, članica... zastupnik, molim vas. Vrijeme, zahvaljujem se. I isto. Cijenjene zastupnice i zastupnici, molio bih da se pridržavate reda. Molio bih, ako se možete strpiti s komentarima, da nastavimo dalje. Zastupnik Kristić, molim vas, isto tako kada se da i pola minute drugim zastupnicima, razumijem, možete upozoriti, ali se da 10 sekundi više. Sljedeći klub je klub HNS-a, HSU-a koji su zatražili stanku i u njihovo ime predstavnik Ivan Vrdoljak. Izvolite. Hvala lijepo predsjedniče, kolegice i kolege. Dakle, ozbiljan komentar na ovako nabrajanje nemam, ali imam prvo ime. Tomislav Šerić, predsjednik uprave Hrvatske elektroprivrede, bio godinu dana, nije ispolio dobre rezultate jer mi ga smijenili, član Mosta, nakon toga od ministra Panenića imenovan u nadzorni odbor Končara. Šerić Tomislav, imenovan od vašeg kolege ministra Panenića u nadzorni odbor Končara, i vi ga sad nabrajate kao naš uhljeb. Idemo dalje. Krešo Komljenović, prvi put od samostalnosti Hrvatske, javni sektor, dobija nagradu za inovacije godine. Direktor koji nije registrirao inovaciju na svoje ime da bi zaradio, nego na ime Hrvatske elektroprivrede javnog poduzeća, dobio srebrnu medalju u Ženevi za inovaciju, nagradu inovacije godine u Republici Hrvatskoj, Hrvatska elektroprivreda, javni sektor, i direktor koji je HNS-ov uhljeb. Dakle, ljudi, postoje kriteriji kvalitete, rezultata. I hvala ti, kolega Kristić, što si nabrojio 40 HNS-ovaca. Od 11.000 zaposlenika HEP-a, za 2.000 zaposlenika HEP-a smo smanjili u svom mandatu broj zaposlenih, a od ovih 11.000 su ostatak od ovih 40 kad izdvojimo, imamo 10.960 zaposlenika HEP-a, pa ćemo prebrojavati krvna zrnca, koji je tu broj HDZ-ovaca, koji je tu broj bivših HSS-ovaca, laburista, ili možda Mostaša, kao što je dobar dio zastupnika Mosta promijenio puno stranak, pa uključujući Maru Kristića. Međutim, dalje analizirati ovakav spisak je bespredmetno. Ono što je predmetno, da je zadnji put neko nabrajao ovako ljude, je Goebbels. Su fašisti. Šta ćemo mi napraviti? Da ćemo vijati ljude po ulici? Ako je neko Srbin, ako je neko pripadnik neke stranke, ili ćemo poštivati hrvatski ustav i da svi imaju jednaka prava. Ili ćemo koristiti kriterije da čovjek koji nabraja ovakav spisak, da se treba ganjati ljude po ulici, jer nikad to nisam radio ni HDZ-u, ni SDP-u, ni bilo kojoj drugoj političkoj opciji, nego ćemo nabrajati kako je taj Maro Kristić bio pročelnik 2010. godine na inzistiranje Stipe Gabrića Jambe u Županiji Dubrovačko-Neretvanskoj, nakon toga uhljeb, kad nije mogao biti pročelnik, držeći županijsku skupštinu, savjetnik vaše kolege župana Dobrovića, jer vam nije neugodno i sramota da ste nakon toga zaštitili se sa svojim prijateljem i kolegem, sadašnjim predsjednikom Sabora, od kaznenog progona, ne skidajući imunitet, jer ste oštetili županijsku skupštinu. Jel to kriterij, ljudi? Zašto to nabrajate? Mislite da to nismo znali? Mislite da ne znamo da je Božo Petrov
na čudan ilegalan način dobio 3000 maraka konzervativni za svoj doktorat. Mi sad mi to ne znamo od prije. Nek čuvam dignitet te osobe. Kao i dignitet svih zaposlenih HEP-ovaca, jer je to javno poduzeće. Čuvajmo i poštivajmo naši ljude koji su tu imenovani. Koji kvalifikacija... Kvalifikacija, reference i rezultat. Prebrojavanje krvnih zrnaca nije način. Pitajte kolegu Šimića kako je komunicirao sa mnom dok ste se formirali. Pitajte kolegu Parinića zašto je pizza majstora stavio u nadzorni odbor Končara u ime Mosta kao člana Mosta. Pa kako vam nije neugodno? Maro Kristić, najveći uhljeb u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, ima moralno pravo nakon 4 ili 5 promijenjenih stranaka doći ovdje i raditi spisak ljudi kao Goebbels. Pa kako vam ljudi nije neugodno? Čuvajte instituciju, čuvajte ovaj grb. Čuvajte građane koji daju rezultat. Čuvajte građane koji su, pa u krajnjoj liniji, sada zaposleni od HEP-a. Jer Hrvatska narodna stranka je uvijek fokusirana na odgovornost i na rezultat. Da, tako je bilo i u Hrvatskoj elektroprivredi. A ludilo što je kolega Pupovac pokrenio, da ministar Orebić, koji je sada i bio i sada u koaliciji sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, može staviti upitnik kvalitetu pravosudnog sustava Republike Hrvatske. Zastupniče Vrdoljak, molio bih da se držite teme, isto kao što sam i opomenuo. Isto je povezano sa kadroviranjem. Vi ste ga kadrovirali. Ovo je kadroviranje Mosta u ministarstvima. Orepić stavlja upitnik na hrvatske arbitraže. Naš glavni argument u arbitraži je da smo imali pošteno suđenje. Ne može se dogoditi da ministar ne ode i brani interese Hrvatske na Interpolovoj skupštini zato što se bavi zloupotrebom valjda institucija ili šta radi, i ne može se dogoditi da stavi upitnik pod kvalitetu hrvatskog pravosuđa jer će nas to koštati 5 milijardi kuna. I nemojte se čuditi ako sutra izgubimo arbitražu zato što sve radite da bi skinili dignitet hrvatskih institucija i da na račun onih optužbi koje dobijamo sada iz MOL-a vi potvrđujete u ovoj instituciji i da nakon toga to platimo milijardama kuna. Sram vas može biti. Ja bih samo zamolio, budući da... Bravo. Budući da se ipak niste držali teme, ali nema problema, pustio sam da kažete do kraja. Prije nego nastavimo s dnevnim redom, budući da ste me prozvali i mislim da imam pravo progovoriti, meni je drago da ste spomenuli famoznih, kako ste rekli, čudnih 3000 maraka. Pa evo čisto da kažem i hvala vam na tome što ste mi dali priliku da to kažem pred svima. U trenutku kada su 6 mjeseca se sa mnom bavili ljudi iz službi prije nego ćemo uopće doći na parlamentarne izbore, a upitajte se čiji su bili, u tom trenutku su pokušali, da imam pravo, budući da ste me prozvali, da možete dati repliku, slobodno dignite to, budući da ste tada našli da mi je Zavod za zdravstveno osiguranje kao i svim stipendistima dao mogućnost stipendije doktorata, budući da ste tada vidjeli da je on HDZ-ovac, ja sam tada izgovorio jednu lijepu rečenicu. To je isto kao da ja gradonačelnik kažem da mi SDP daje plaću kao gradonačelniku jer SDP tada bio u državnoj vlasti. Izvolite, dignuli ste za prekršaj. Imate povredu poslovnika.